Dobro mi došli u emisiju Željko Marušić i gosti zbog nevjerojatno zanimljivih gostiju. Gospodin Mladen Dominić, propovjednik iz Kristove crkve. Gospodin Domagoj Ivanković, kojeg najbolje znate po crvenim nosovima, ali vrhunski glumac u mnogim kazalištima. I predivna doktorica Ana Badenjak, endokrinolog, dijabetolog. Ma bit će i to dobra priča. Mladen Dominić je propovjednik Kristove crkve u Varaždinu i predstojnik vijeća Kristovih crkava. Rekli bismo naših hrvatskih. A znate li da u Bibliji nigdje ne piše da se svećenici trebaju ženiti, ali i zašto se njihovi biskupi moraju? Prvi gost mi je gospodin Mladen Dominić, propovjednik Kristove crkve u Varaždinu, Međimurec, došao iz Čakovca. I predsjednik je vijeća Kristovih crkva. Okay. Dobar dan, dobro bi došli. Dobar dan je vama, hvala na pozdravu i pozivu. Iznenadio sam se kad sam saznao da je to prava hrvatska crkva. Pa prava hrvatska, ja bih rekao Kristova, jer se, eto, tako zovemo, jer pripadamo Kristu, vjerujemo da ako smo vjernici, onda smo Kristovi, pa odatle i Kristova crkva. Eto, mi smo već jedno vrijeme prisutni u Hrvatskoj, prve zajednice tamo 20. godina prošlog stoljeća, a u stvari mi smo crkve reformacijske baštine koja je to baštine određene vrijednosti same reformacije. Znači nešto kao protestanti? Pa eto, vole nas nazivati protestantima, onda ja volim reći pa da, mi smo protestanti koji ne protestiramo, nego smo eto crkve reformacijske baštine gdje smo baštinili, ja bih rekao, ono najvrijednije ili najljepše u samoj reformaciji, a to su ona dva usklika reformacije, sola scriptura i sola fide. Sola scriptura sa latinskog kad se prefede znači samo pismo, što je bilo jako, jako važno reformatorima, ali i nama danas, a sola fide znači samo vjera, što je opet i onda bilo jako važno i nama danas. Naime, zašto je to važno? U ono vrijeme reformacije bili su različiti autoriteti, u stvari u ono vrijeme Rimokatolička crkva imala autoritet i pisma i tradicije kao jednake, i onda kad je Luter htio reformirati postojeću Rimokatoličku crkvu, došao je do toga da je pismo, znači riječ Božja kao jedini autoritet koji bi trebala biti mjerodavna za život i praksu crkve. Tako da od Lutera, mi koji baštinimo znači te ideje reformacije danas, isto tako nama je jako važno da je pismo, znači riječ Božja autoritet, novi zavjet kao dio Biblije koji je mjerodavan i dovoljan za život i vjeru bilo kojeg vjernika. Tako da su to eto neke vrijednosti koje su jako, jako važne, a druga sole fide, taj poklik, usklik je dakle samo vjera. Vjera u Kristovu žrtvu, u stvari prihvaćanje Kristove žrtve na križu, nam daje spasenje. U ono vrijeme, a i danas, isto je ta praksa u tradicionalnim crkvama, da mi trebamo činiti dobra djela da bismo došli do Boga. Obratno, Bog je po Krista došao do čovjeka, ponudi nam je oproštenje, mi ako vjerom prihvaćamo oproštenje grijeha na križu, znači vjerom prihvaćamo oproštenje grijeha na križu, vjerom prihvaćamo Kristovo spasenje, onda naša djela nas ne mogu spasiti, nego vjera Kristovu žrtvu. A djela su onda posljedica naše vjere. Postulat u stvari svih kršćanskih vjera je u biti upravo vjera uskrsnuće. Da nema vjere uskrsnuće, ne bi bilo ni kršćanstva. Nije apsolutno, li tako? Apsolutno. To je temelj kršćanske vjere i to je stvarno nešto što je posebno, što je zapisano u riječi Božjoj. Bilo je puno očevideca koji su vidjeli Krista uskrsloga. Krist je zašao na nebu, na očigled mnogih svjedoka. Tako da je to je temelj i središte svake kršćanske vjere. To nam je zajedničko. Vi spadate, znači, u skromni ljudi. Crkve su skromnije uređene, zgrade, volite raditi. Pa moramo raditi. Pa da, naše, recimo, ako sad razmišljamo o nekim razlikama, recimo u našim crkvama nema kipova, nema slika, ima nekih možda sličica, ne znam, Isusa ili nečeg sličnog, ali više u vjeronaučnoj nastavi za djecu. Dok smatramo, recimo, da te neke
figure nisu potrebne, pošto je središte naše vjerovanja sam Isus Krist, dakle on je centar svega. U nekim stvarima me podsjećate na islam. Nemate ispovjed. Oni u islamu kažu kada čovjek dođe pred Boga, Allaha, onda će Bog odrediti je li činio više dobra ili više zla. Nije li tako nešto i slično u vašoj crkvi? Pa ne bi baš tako rekao. Mi znači nemamo instituciju ispovjedanja grijeha gdje bi pastor, svećenik mogao oprostiti grijehe pokajniku, nego mi ispovjedamo grijehe jednim drugima ako smo jedni protiv drugih nešto učinili. A grijehe koje smo učinili, koje nas tište, ispovjedamo direktno Bogu. Jer i sama riječ Božja, Isus kaže da je jedino On Bog koji može opraštati grijehe. Tako da... Imate izgodnu stvar, možete se ženiti. Pa to je dobro, to je poželjno. Recimo, apostol Pavo je izabrao celibat. I on veli, ako ste se odlučili za tu službu i želite biti u celibatu, budite. Ali veli, ako ne želite, opet citiram riječ Bože, kaže apostol Pavo, onda se ženite, udajte se, vjenčajte se. Ne? I... Ali imate nešto još posebno. Uh-huh. Kod vas se biskupi trebaju ženiti. Pa ne kod nas, nego evo, mi koristimo recimo rimokatolički prijevod Biblije. Ne? Znači, uh-huh. Mi nemamo neki svoj poseban prijevod Biblije, nego imamo rimokatolički prijevod Biblije i tamo jasno stoji kad apostol Pavo daje uputstva glede crkvene službe, on veli, biskupi među vama neka budu jedanput oženjeni, znači ne mogu biti iz razvedenog braka starješine biskupi, neka dobro odgajaju svoju djecu, neka budu primjer, ne smiju biti svadljivci, ne smiju biti, ne znam, goropadni, ne smiju biti pohlepni za dobitkom, nego veli, upravljajte dobro svojim obitelji, tako piše u Bibliji, da biste onda znali upravljati sa crkvom. U čemu se razlikujete, recimo, od katoličke, rimokatoličke crkve koje smo sada spomenuli? Pa evo, recimo, danas jedna od važnih razlika je da mi krštavamo, ajmo reći, odrasle osobe. To je nešto kao baptisti. Pa recimo nešto kao baptisti, kao pentekostne crkve. U stvari, manje više sve crkve reformacijske baštine krštavaju osobe koje su svjesne vlastite grešnosti. A to vam je negdje 13, 14, 15 godina zavisi od osobe do osobe. Ne, zašto je tome tako? U Bibliji imamo upravo te primjere da su se krštavali isključivo vjernici. Recimo, mi u našoj crkvi baš zbog toga imamo repliku Višeslavove krstionice iz 10. stoljeća, koja je te veličine gdje odrasla osoba i vaše veličine može ući unutra i na taj način se osoba krštava. U stvari, krstiti, grčka riječ za krštenje je baptizo, odatle baptisti su uzeli svoje ime, znači potpuno uroniti. Mm-hmm. Znači, praksa u Hrvatskoj, ajmo reći, na hrvatskim prostorima do 10. stoljeća je bila da su se ljudi koji su ispovijedali vjeru, dakle, koji su razumjeli vjeru, koji su prihvatili Kristovu žrtvu na križu, su se onda mogli krstiti. Recimo, krstionica u kojoj mi imamo repliku Višeslavo je nađena u Ninu, recimo. U katedrali na Krku, u gradu Krku, imate u jednom dijelu, u jednoj niši, imate, dobro, ona je danas... skorpa zazidana, imate krstion isto iz, ne znam, 5. 6. stoljeća. Imate u Poreću isto tako Eufrazijeve bazilice, isto krstionu gdje su ljudi išli po stepenicama unutra, umočili se i onda išli van. Zašto je tome tako? Zato jer Židovi poznaju obredno pranje. Oni kad bi išli u hram, oni su se morali cijeli okupati da bi ušli čisti tjelesno u hram. I onda Petar, onoj velikoj propovjedi nakon Isusovo uzašašća i nakon što su primili dar Duha Svetoga, silu Duha Svetoga, Petar veli, ljudi dragi moji, Izraelci, vi ste razapili tog Mesije, tog Božeg pomazanika. A ovi su shvatili da su oni krivi za smrt Isusa na križu, veli, što da činimo? Petar veli, krstite se u ime Isusa Krista za oproštenje grijeha. Židovima nije to bila neka nova religija. Oni su znali, aha, moram se ponovo cijeli oprati, znači moram se uroniti u vodu, ali u imenu Isusa Krista. Jer Isus Krist je platio za njihove grijehe. Oni su to shvatili. Veli, tog dana je Gospodin pridružio crkvi 3000 duša. Znači, 3000 pokajnika koji su ispovjedili svoje grijehe se uronilo, opralo cijeli, to je simbolika tog pranja, ali isto i simbolika zašto moramo cijeli ući u vodu. Veli Pavo u poslanici Kološnjima, to je slika smrti. Mi umiremo, mi idemo u vodeni grob da bismo izašli onda čisti od grijeha, naravno ako je tvoje moje srce spremno i čisto.
govorimo o obrednom pranju, imaju ga i muslimani. Uh-huh. To je jedna dobra stvar. Ljudi onda hodaju čisti. Pa to je jako dobra stvar. Pa Stari Zavet govori o raznim pranjima, u stvari Stari Zavet je pun uputaka židovskom narodu kako se čistiti, zašto se oprati, što se dešava ako je neko u gubi, ako neko ima bolest, ako ima, neko ima spolnu bolest. Znači ima jako puno naputaka u Starom Zavetu kako živjeti u ono vrijeme zdravo, jel tako? I to su židovi baštinili, puno toga dobra mi imamo od židovskog naroda. A zašto su toliko vjere protiv židova i ljudi protiv židova? To je jako dobro pitanje. Nažalost, i u vrijeme socijalizma je sad mediji plasiraju krivu sliku o židovskom narodu. Židovski narod je Božji narod, izabrani narod, tako piše Stari Zavjet, tako oni vele za sebe, priznali mi to ili ne, slagali se mi s time ili ne. Židovski narod je od početka bio napadan od neprijatelja. Kad su oni došli u svoju obećanu zemlju koju je Bog obećao Abrahamu, ne nekome drugome, nego Abrahamu, rekao, to je tvoje. Mislim da nema većeg autoriteta kad Bog nešto kaže, tako je. Ne? I kad čitamo Stari Zavjet, vidimo da su židovi konstantno bili napadani svojih neprijatelja. Pošto je došlo do toga da Isus došao među njih, Boži pomazanik, sam Bog, i oni to nisu prepoznali, obećanje je bilo da će Bog raspršiti po čitavom svijetu. Ali ono što je zanimljivo, znači židovi kao jedini narod, koliko ja razumijem, koji je bio ostao bez države, koji je bio raspršen po čitavom svijetu, koji je zadržao svoju kulturu i identitet i vjeru, u Biblija opet kaže, proroštvo Staroga Zavjeta, u punini vremena Bog će ih opet sakupiti. I dolaze tu gdje dolaze. Ono što je zanimljivo, recimo, Izraelci, Arapi su živjeli tamo zajedno, nije postojala Palestina kao država, postojala je kao regija, znači u vrijeme Otomanskog carstva. Znači živjeli su tamo zajedno, trgovali su i tako dalje. Onda su došli propast turske države, dolaze Englezi pod njihovim upravljanjem, opet je sve okej. Okay. I onda, začudo. Začudo, ne? I što se onda dešava? Veli židovi, ajmo mi onda imati svoju državicu, jer evo to nam je želja zbog holokausta, zbog, i to je bio njihov taj jedan pokret, sionizam. I kad su oni rekli mi hoćemo svoju državu, i onda su se svi protiv njih. Postoje različite vjere. Kako ja mogu znati koja je prava? Jako dobro pitanje. Imate prvo jednobožačke. Uh-huh, i nije mi jednostavno logično zašto bi se jedan musliman borio protiv kršćana, sve to u krajem slučaju isti Bog. Tako je, monoteističke religije. Ne? Pa neki stručnici koji se bave time rekli su da postoje negdje 4000 različitih vjera i religija u svijetu. Ja kad propovijedam, volim reći da ima ekstremnih religija i da mi ljudi koji imamo zdrav razum trebamo izabrati u što ili koga vjerovati. Ne? Dakle, u Indiji, recimo, koja je meni najzanimljivija, imate... Čarobna. Čarobna, nešto. Gdje imate ljude koji štuju svete štakore, ne? Što je nama neprihvatljivo i teško. Imao sam prilike vidjeti. Imali ste, evo. Možda vi bolje možete o tome onda reći. Znači, što je nama u našoj kulturi neprihvatljivo, za njih je to tamo božanstvo. Ne? I nekih drugih ekstrema ime koje isto ja volim tako onda spomenuti. I onda stavljamo pred ljude, barem ja, one koji su recimo ateisti ili agnostici, stavljam jedan izazov. Ne? Zašto bi ja vjerovao u svete štakore, ne, kao božanstvo, ili zašto bi vjerovao Isusa Krista kao Boga? Mnogi vele, sve su religije dobre i religija glavno uče ništa loše. Osim ako se ne poveza sa politikom određenom. U tome nastaje problem. To sam vas htio pitati. Kršćanstvo je divno, krasno i tako dalje, ali kroz misionare i slično, ono zna biti jako nasilno. Znamo kroz povijest da je bilo nevjerojatno nasilno u Africi i još nekim zemljama gdje se doslovno ubijalo ljude ako ne prijeđu na kršćanstvo. Pa zar nije bilo na našim prostorima slično, kad su došli, koji je već došao, i na ove krajeve, 7. 8. stoljeće, ili mač, ili križ, ne? Da. To nije evanđelje, ne? Kao prvo, to je nametanje religije. Kad vi čovjeku namećete religije, on će vas pitati zašto. Ne? I što se sad, recimo, kod nas desilo, u našoj kulturi, da ne idemo u Afriku, kršćanstvo ima, ono je isprepleteno sa raznim poganskim religijama. Kad govorimo recimo o našoj tradicionalnoj crkvi, pravoslavlje ima nešto slično. Ne?
I tu je onda veliki problem, recimo, za vjerničku praksu. Ne? Jer ako je tradicija koja je utkana od pantivijeka u neku kršćansku priču, teško je onda izaći iz toga. Ljudi ne vide, misle da je ta tradicija ona prava vjera. A u biti prava vjera je vrlo jednostavno živa u Kristu Isusu. Pitali ste me prije kako znate koja je prava. Znači ima 4000, 5000, tako sve jedno koliko, ne? Ali jedino je Isus Krist rekao za sebe da je Bog, jedino je on uskrsnuo od mrtvih i pokazao se ljudima. I neki će reći, aha, to je bilo prije 2000 godina. Danas, znači ja osobno radim sa ljudima. Imate čovjeka koji je bio u zatvoru zbog prekršaja na 5 godina. Upoznao je Isusa u zatvoru, veli, prije prvu godinu dana ja sam smišljao kako ću pobijati one ljude koji su me strpali u zatvoru. To su njegove riječi. Ne? Upoznao sam Isusa, veli, znači u našim krugovima je, doživio preobraćenje i pokajanje za svoje grijehe. On je sad jedan od najvećih humanitaraca u Međimurju, gdje je beskućnicima i ostalima pomaže. Ili, recimo, ovim Ukrajincima koji nam dolaze. Drugi, recimo, ljudi koji su ovisnici o heroinu, o droge, znači najteži, najgori slučajevi koji se vraćaju u normalu. Ljudi sa teškim psihičkim poremećajem, i to sam imao nedavno slučaj, gdje čovjek je bio blizu samoubojstva. Ne? Živi Krist, ne ja. Ja ne mogu to ništa. Dođe do živoga Krista, njemu preda svoj problem i onda se priča riješi. Rekao bih da to su sve energije. Ako ništa, zaista istinski vjerujete... Mi zovemo djelovanje Duha Svetoga. A vi zovete energije. Ja kažem energije. Da, da, da. Hvala vam lijepa i ostanite tako dobri. Hvala vam za poziv. Hvala vam lijepa. Nedjeljno jutro u Zagrebu nije dosadno, a tome pridonosi i sajam antikviteta na tržnici na Britanskom trgu, kojem su mjesto ustupili voće i povrće. Tako je omiljeni mali ili ilički plac, kako ga rado zovu Zagrepčani, postao omiljeno okupljalište sakupljača umjetnina i starina, i mnogih koji si za malo utrošenoga novca mogu krasno urediti dom, poslovni prostor ili jeftino kupiti nakit ili neki drugi ukras. Za razliku od neopisivo većeg sajma Hrelić na Jakuševcu, ovaj na Britancu je nekako profinjeniji i odiše duhom drugih daleko većih istovrsnih europskih sajmova. Dvosatnom šetnjom upoznao sam drage ljude, naišao na razgovore očito česti kupaca s prodavačima, od kojih su neki bili malo mrzovoljni, ali čim krene mogućnost prodaje, obrazi se ozare. Nisu nasilni, ne pozivaju na kupovinu, ponekad izgledaju vrlo nezainteresirano, ali... Moguće je vidjeti sve više turista koji koriste priliku da nešto kupe za 100 kuna, a što bi u nekom stranom gradu vjerojatno stajalo 100 eura. No, nije uvijek cijena presudna. Ovdje je moguće naći proizvode kakvih više nema, recimo s prostora bivše Jugoslavije. Strancu je primjerice zanimljivo kupiti žigice drava iz Osijeka, a meni postaje nekako teško na srcu kad se sjetim koliko je tvornice u međuvremenu propalo. A što kupiti na Britancu? Mislim da ova snimka najbolje govori. Nakit sam spomenuo, tu su lanene i ostale starinske tkanine, gramofonske ploče s pjesmama koje izvode Dušan Danču, Nada Mamula, Sergio Endrigo i tko još ne. Starinski gramofon na trubu, ako je odlično radi i nadaleko se čuje zvuk, knjige svih naslova i autora, plakati za nekadašnje kino predstave, romani, stripovi, starinski namještaj, predpotopni pisači strojevi, pribori za ručavanje, a ako mislite da ste zaslužili orden, i to ćete pronaći na Britancu. Možda naiđete i na orden narodnog heroja, ko zna. Nedjeljno sunčano jutro na Britancu možda vas i pokrene na ples između štandova, no niko neće zamjeriti sjednete li i popijete i kavicu, a da ništa niste kupili, već uživali u šarolikoj ponudi proizvoda, boja i ljudi. Na kraju kupite strujčak cvijeća. Ponesite ga kao darak dragoj osobi ili samo da oplemenite vlastiti dom.
Znate li da je lako ostati bez nožnog prsta, stopala ili čak čitave noge? Liječnica Anica Badanjak, dijabetolog i endokrinolog, bori se da što više ljudi sazna kako je šećerna bolest pogubna za tako važan dio tijela i kako prepoznati tu nevolju. Kažem svoj gošći, doktorici Ani Badanjak, daj se malo opustite, a ona meni ovak. Pa nije tak bolno, pa bili ste već u ovom studiju. Jesam, ali nikad se ne zna da li ima kakva zamka. Moram biti oprezna. Aha, oprezna. Da, u biti vi upravo možete o tim zamkama jako dobro pričati. Naime, moja cijenjena gošća je dijabetolog i endokrinolog. Log. Zašto komplicirate s tim nazivima? Ponekad jezik lomim. To je namjerno, da ispadnete vi liječnici puno pametni. Baš tako. Jel da? Ja. Da, osobito onaj rukopis. Ja ne znam, ovoga, na farmaceutskom ovoga posebno uče dešifriranje liječnikovih rukopisa. Uvijek sam se divila ove ljekarnicima kako uspiju to dešifrirati. Ove, ali sad ja mislim da su i recepti pisani na računalu. Da, pa je puno sad lakše. Puno lakše. Pričat ćemo u biti o jednoj slatkoj, ali bolnoj temi, jel tako? Slatka tema, volimo dobro jesti, volimo slatko, volimo razno razne napitke, volimo se, kamera molim malo, dobro pojesti, jel tako? I onda nastanu neke tihe ubojice. Jedno od njih je moždani udar, recimo. Druga je šećerna bolest. Da, mogli bi reći šećerna bolest je vodeća među ovim ubojicama i najraširenija. Nije samo problem što volimo više jest, nego manje se i krećemo, ali nije problem opet tako jednostavan, da je lako, mršav bi bio svako, a i šećera bi bilo manje. problem je jako kompleksan. Znači, problem sa šećernom bolešću tipa 2, znači povećanje broja oboljelih, krenulo je negdje 80. godina prošlog stoljeća. Debljina je počela nešto prije. Logično je. A što je dovelo do naglog povećanja i debljine i šećerne bolesti tipa 2? To su promjene, znači, u načinu života. Sve smo više bili sjedilački ljudi. A problem prehrane je vrlo kompleksan. Znači, kada je počela prerađena hrana biti dostupna u velikim količinama, mogli bi reći, ima i dobre prerađene hrane, ali mogli bi reći puno jeftine, loše hrane, dostupne svima, pojavio se veliki problem. Rekli ste konzervirana hrana. No danas postoji puno konzervirane hrane na koje piše bez konzervansa. Smijem li proizvođaču vjerovati? Mi moramo nekome vjerovati. Uglavnom, što se tiče prehrane, treba dobro čitati deklaracije. Znači, ne samo ono kalorijsku vrijednost, nego i sastav. To znamo danas da postoje, znači, te prazne kalorije od šećera. Što su to prazne kalorije koje toliko svi spominjemo? Prazne kalorije zapravo nimalo nisu prazne, nego je to unos velike količine kalorične hrane, ali koja je nutritivno siromašna, koja nema one vitamine, vlakna, minerale, znači samo nas deblja. A onda ako se pojavi šećerna bolest, pa ako se ta šećerna bolest slabije liječi ili ne liječi, onda se razviju one strašne komplikacije. Možete poimence reći baš te neke proizvode koje spadaju u prazne kalorije? Prazne kalorije su bile pekarski proizvodi od bijelog brašna. Kad se najedemo, ostajem gladan još na kraju. Tako je. Pekarski proizvodi, puno pekarskih proizvoda sadrži znači i slatko. Prvo, ono što možda na prvi pogled ne obraćamo pozornost, kukuruzni sirup. Kukuruzni sirup je jedan, mogli bi reći, otrov. Ma da.
I razni ti pojačivači okusa daju takvoj hrani poželjan okus. Jako poželjan okus, ali zapravo mene to više podsjeća na drogu. Ta hrana postane kod droga. Psihijatri još uvijek nisu priznali da postoji ovisnost o hrani, ali ja bi svog iskustva rekla da kod mene postoji ovisnost o slatkom. Mm-hmm. Postoji i dobar izbor i pametan izbor slatkih stvari, daleko od toga, i to je ono čemu bi mi sad trebali težiti i čemu i težimo. Je li pametan izbor, recimo, tamna čokolada? Tamna čokolada je vrlo pametan izbor. Tamna čokolada... Osim to za vas žene. Vi trebate serotonin. Tamna čokolada je i za muškarce i za žene da pače poželjna. Smatra se da ima i dobra, znači, djelovanja za zaštitu srca. Ako vam je zdravo srce, onda će i ovo drugo biti isto lakše. I ako ste mršavi, isto će, znači, biti lakše. Dečki na tamnu čokoladu. Dobro? Sad tamna čokolada, znači sa udjelom kakao od preko 70%. Tamna čokolada, kad smo se već nju spomenuli, ja ne možete puno pojesti, znači kockicu dvije. Mm-hmm. Ali postoje zdrave namirnice kojih bi možda mogli više pojesti, znači i više voća, više povrća, više mesa. Znači uvijek se mora voditi računa ne samo o vrsti namirnice po tipu zdravlja, nego i količini. Znači i količina je jako važna. Ako unosimo previše jako zdravih namirnica, znači u kalorijskom smislu, a opet će se to negdje pokazati. E, sada dolazimo na posljedicu svega toga što ste pričali. Dijabetičko stopalo. Dijabetičko stopalo je jedna komplikacija šećerne bolesti, vrlo česta, ali o kojoj se manje priča. Čak mi je jasno da nije baš to lijepa tema pa da počnemo pričati ili pokazivati slike, ali o njoj se mora pričati. Znači, dijabetičko stopalo se javlja po nekim procjenama čak do 30% osoba sa šećernom bolešću tijekom života razvit će ranu na stopalo. Znači, dijabetičko stopalo je skup nekoliko bolesti, više promjena u organizmu i na stopalima, na nogama, dovešće do komplikacija. Znači, a komplikacije dijabetičkog stopala, govorimo o komplikacijama dijabetesa, tu spadaju ove promjene na malim, velikim krvnim žilama, sljepoća, bolesti bubrega, bolesti srca, možda ne udari, a kad govorimo o dijabetičkom stopalu, onda opet govorimo i o komplikacijama dijabetičkog stopala, a tada mislimo, znači, na te rane na stopalu koje su se jako teško liječe, dugo traju. Znači, već samim tim osobe koje imaju ranu na stopalu i ako rade, bit će vjerojatno duže na bolovanju. Podliježu gangreni? Ako znači, rane ne cijele, neke nikad ne zacijele. 60% čak tih rana se inficira. Ako se brzo i agresivno ne liječe po propisima kojima se trebaju liječiti, razvija se gangrena. Gangrena znači odumiranje tkiva i to završava amputacijom. Amputacija može biti dio stopala, prst, može biti cijelo stopalo, može biti noga. I ono zašto je dijabetičko stopalo nam toliko važno i borimo se, povećana je smrtnost. Nakon amputacije smrtnost kod ovih osoba je veća nego kod mnogih karcinoma. Znači, ako karcinom dojke, karcinom debelog crijeva, prostate, znamo i pričamo o tome. Ubojite, da. Koliko su? Smrtnost dijabetičkog stopala nakon amputacije je veća od toga. Ponekad je teško pomoć i nećemo izliječiti sve. Ali ako se pristupi dijabetičkom stopalu preventivno, znači u 85% slučajeva, opet to svjetski stručnjaci su izračunali, može se spriječiti razvoj rane. A onda smo spriječili normalno i veliki broj ovih najtežih ishoda, amputacija. Prevencija dijabetičkog stopala je pojave rane na stopalu dosta
jednostavna i jeftina. Jedan poznati svjetski liječnik koji se inače bavio leprom, a lepra je ostavljala isto tako, tako ružne odnosno posljedice. Gubi, da ljudima bude bliže. Odnosno gubi, tako je. Ove, on je, znači, bilo je slična tematika, pa kad su ga pozvali na jedan kongres o dijabetičkom stopalu i pitali nakon svega što bi on zaključio, što je najvažnije za prevenciju dijabetičkog stopala, a on je rekao skinut pacijentu cipele i čarape i pregledat stopalo. A ankete su neke kod nas pokazale da liječnici rijetko gledaju stopala oboljelim od šećerne bolesti. E sad, ako znamo da u Hrvatskoj ima oko 500.000 oboljelih od šećerne bolesti, to smo sad čuli povodom prvog nacionalnog Hrvatskog dana šećerne bolesti 14. svibnja, znači ima ih oko 500.000. Ako 2-4% od njih, to su procjene svjetske, ima znači rano na stopalu, možemo misliti koliki je to broj. Najveći broj osoba sa šećernom bolešću tipa 2 je veliki dio života pod kontrolom liječnika opće medicine. E sada, se sjetimo, koliko liječnika opće medicine ima vremena da pogleda sve te pacijente, da ne ulazimo sada u ovaj period COVID-a kad je bilo sve ograničeno i susreti sa liječnikom, bilo opće prakse, bilo bolničkim, bilo je sve smanjeno. Koliko on ima vremena za to? Nema. Nema. Ne bi li trebalo možda podučiti pedikere? Pedikeri su jedna opasnost za osobe sa šećernom bolešću ako nisu podučeni. U Sloveniji je ušlo u kurikulum znači njihov tijekom školovanja i poglavlje kako tretirati znači osobe sa šećernom bolešću, kako tretirati njihove noge. Pedikeri su dobri dok nema komplikacija. A inače struka koja se bavi problemima stopala su podijatri. Podijatri, dakle, postoje niz godina. Nekad nije bila medicinska struka, nego su se, na primjer, brijači bavili tim, skidali kurje oči, tako dalje. Ali postala je medicinska struka. Međutim, u svijetu ima samo 9 zemalja sa licenciranom edukacijom za podijatre. Kako mogu prepoznati dijabetičko stopalo? Osobe koje boluju od šećerne bolesti, pa ako tu bolest imaju malo duže, iako nekad se ono oštećenje živaca čak od 11% slučajeva može javiti već postojati u momentu dijagnoze šećerne bolesti, a to oštećenje živaca je najveći rizični čimbenik za razvoj dijabetičkog stopala, pa se tu brzo priključuje i oštećenje živaca. Ali ako osobe sa šećernom bolesti još ništa ne znaju, ali osjete neku nestabilnost prilikom hoda, neravnotežu, trebali bi posumnjati, odnosno javiti se doktoru. Ako vide na stopalima s donje strane, znači na tabanu, ako vide mjesta na kojima je koža zadebljala, znači onaj natisak kalus na jednom ili dva, tri mjesta, znači nešto ne valja s pritiscima, znači promijenila se statika stopala, pritisci idu na jedno mjesto, to je opet zbog te neuropatije. A to su mjesta najrizičnija za razvoj rane. Vrijeme nam je više nego prošlo. Valja li hodati bos ili ne, osobito sada preko ljeta? Ne smiju. Osobe sa šećernom bolešću ne smiju hodati bosi, ne bi smjeli nositi japanke, ne bi smjeli nositi labavu obuću i sandale. Odgovarajuća obuća je broj 1 zaštite od razvoja rane na stopalu. Čuli ste, pripaziti što i kako jedete, stalno pričam da ću to i ja učiniti, ali kad ovakve priče čujem, dobivam volju više pripaziti. Hvala vam lijepo na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu. Thank you.
Kada kažem Domagoj Ivanković, obično pomislimo na crvene noseve. Naš gost je i puno više od toga. Glumac je koji će se izraziti ne kazavši riječ na sceni. Uostalom, saznajmo više o njemu i glumi općenito. Domagoj Ivanković, sada ga gledate i na malim ekranima, mnogi ga znaju s kazališnih dasaka, neki ga znaju zbog crvenog nosa. Dobar dan, dobro mi došli u emisiju. Dobar dan, još bolje vas našao, hvala na pozivu. Pa na neki način ste posebna vrsta glumca. Vi ste studirali nešto posebno. Svi smo navikli da glumci govore glasno na kazališnim daskama. Mora ga se čuti jako dobro i razgovjetno u zadnjem redu, a vi gotovo pantomimičar. Mm-hmm. Pa dobro, sad pantomima je jako uzak, recimo, neki naravno, smjer. Da. Ali da, završio sam neverbalni teatar u Osijeku. Da, zapravo to je diplomski studij. Zapravo, kad sam ja upisao u Osječku akademiju, upisao sam prvenstveno iz razloga zato što imala i glumu i lutkarstvo. I nekako od početka imate dvije strane na koje se možete fokusirati, odnosno imate više alata i više sredstava za raditi kao glumac. Lutkarstvo potiče maštu, tako da je to ono totalno neki drugi onako fantastični svijet, dok gluma je onako dosta konkretan i kad spojite ta dva svijeta dobijete nešto veoma specifično. I kad smo završavali treću godinu, rekli su nam otvara se novi studij, diplomski, zapravo više se otvaralo diplomskih studija novih. I tako da sam odlučio upisati neverbalni teatar, jer me je zanimalo tijelo u kazalištu. U početku akademije i ne, ja sam upisao akademiju jer sam mislio da nema tjelesni. I bome sam se dobro zeznio. Ma da. Tako da, ma mislim, nije to bio jedan sad ono razlog veliki, ali bilo ono... Ali za jednog Slavonca je to dovoljan razlog. Pa dovoljan je razlog, da. Da mislio sam da ne tjelesni, a sad koliko sam se natrčao, toliko se u osnovnoj i srednjoj školi nikad nisam toliko natrčao koliko na akademiji u kazalištu, što mi je apsolutno drago. I nekako sam zapravo zavolio tijelo u kazalištu, tijelo u prostoru, tijelo u vremenu i nekako... sam htio svom tijelu omogućiti još više alata i prostora za razvoj, tako da sam upisao neverbalni da bi se mogao što više služiti tijelom i dobiti još više alata za rad dalje. Eto, malo gledateljima, možete li ovaj tren nešto, recimo, odglumiti da bude neverbalno? Neki pokret, nešto. Kako to izgleda? Teško je to reći. Ovaj naš razgovor je, evo već, dio neverbalnog teatra. Dakle, mi kad smo i došli na studij, su nam rekli profesori, nema neke definicije što je zapravo neverbalni teatar. Jer u to spada i vizualni teatar, spada i performance, spada i buto, spada ono, i to je jako veliki, široki dio umjetnosti, pogotovo kazališne. Tako da, jednostavno, mi sada sjedimo ovdje u tišini, to bi bio na neki način dio performance. Da sjedimo ovdje 24 sata u tišini. Počnemo zjevat, recimo, ili... Da, ili budemo u nekom fokusu. Jednostavno, naša tijela u ovom sad prostoru u nekom su suodnosu. Vi imate neki čvrst gardi, ono, stav voditeljski. Tu vlačim trbu samo. Ne, pošteno. Evo ga, da, to je isto jedna tajna koju niko publika ne mora znati, a ja se, evo ga, nekako, kako bih rekao, pokušam pitanja obuzeti isto rukama i svime tijelom, nekako provući ih kroz sebe da bi što bolje vama mogao odgovoriti na njih. Tako da. Ovaj izraz lica koji sad imate dogovorite, on je potpuno iskren izraz lica ili je to ipak jedna opcija koju vidimo u kazalištu? Trenutačni moj izraz lica. Pa jako iskren, zato što sam kao što ste rekli, emisija vam je jako spontana, nema Hvala dogovorenih pa. Pitanja i svega, jednostavno mislim da je otvorenost zapravo najbolja za nekakav ovakav razgovor voditi, jednostavno biti otvoren prema svemu. Počeo sam tim neverbalnim predstavama koje ste izvodili na nekim drugim mjestima, ne samo u kazalištu. Vi ste ovako puni ideja. To bila je nekakva predstava u vlaku koji je krenuo, koliko ja znam. Da. Kako je tako to doživjeti? Kako je, da. Jako čudno, evo, iskreno. Jako nekonvencionalno, jako oslobađajuće u neku ruku, stvoriti kazalište i staviti ga u neki prostor koji nije namijenjen kazalištu
je jedan veliki izazov i velika mi bila čast što je to bila moja diplomska predstava. Katarina Krešić me pozvala u tu predstavu, to je bio njezin završni rad na ispitu iz produkcije na Akademiji dramskih umjetnosti, a kolegica Zdenka Šustić i ja smo tamo tražili, smo radili skupa diplomsku predstavu našu za Neverbalni teatar. I ona nas je pozvala, rekla da ima tu ideju napraviti predstavu u vlaku sa jednim dijelom Stefana Beninija. Mi smo dijelu pročitali i bili smo skroz za vidjeti što ćemo mi to napraviti, kako će se to odviti, čisto zbog iskustva i zbog nekog izazova, jer ono, to nas goni dalje. To ono, onda smo svježi i onda radimo kak spada, kad smo gurnuti u neku vatru. Tako da je bilo jako, jako, jako lijepo i poučno iskustvo i ono, nadam se da bi to mogli ponoviti. Bilo bi lijepo, htio bi tome prisustvovati. Da. Događaju se i tužne stvari. Uh-huh. A to da publika ne prihvati predstavu, došla neka publika, recimo, sada da je došla nekakva školska ekskurzija, naime, došli su nepripremljeni na neku predstavu i vidite da nema odjeka publike. Kako to proživljavate? Pa, teško se probijati kroz takvu publiku, ali ne mogu reći da su to česte situacije. Naravno, jako rijetke su situacije gdje je publika nepripremljena ili gdje je publika dosta zatvorena prema predstavi. Češće se to recimo događa možda sa uličnim predstavama gdje dolazite u nečiji prostor pa onda radite mm-hmm. predstavu. Tamo se češće događa neki otpor prema tome. Mm-hmm. Ali u kazalištu i ne toliko, jer ljudi su i platili su kartu i doći će pa i sa namjerom i na su došli. Ako treba. Da, i na silu ako treba, ali dobro, ima i spavača. Uživati. Ima i spavača, uvijek ima. Nije vam se dogodilo da netko zahrče usred predstave? Nije mi se dogodilo zahrče, ali je bio jedan čovjek ovaj u prvom redu koji je baš ono fino spavao tokom predstave. U koju daljinu, naravno ovisi o pozornici, ali u koju daljinu vidite publiku? Pa ja, pošto imam naočale, vidim onako prva tri reda, ali kad imam naočale, vidim cijelo kazalište, mogu vidjeti. Ozbiljno. Da, ali u iznimnim situacijama, sad u realistima, u Exitu, gdje je svjetlo u publici upaljeno, znači upereno je svjetlo u publiku da mi možemo vidjeti publiku, možemo vidjeti skoro pa sve ljude ako imam naočale, a recimo u nekim normalnim uvjetima više to zrak onako mračna jedna rupa u koju gledamo. Tako da ono, ali vidi se uvijek prva dva, tri reda se sigurno vide. I po tome već dobijete osjećaj uživali publika ili ne? Pa i po tome i po disanju, po kašljanju, po šuškanju, odmah čim vidite šuškanje, kašljanje, znači pad je koncentracije, znači mm-hmm. publika malo manje prati, treba ono, mislim, mi isto na sceni pokušavamo i to su nas na akademiji stalno učili, osluškivati sve oko sebe. Mislim, ne u tolikoj mjeri da bi mi se sad fokusirali na publiku i slušali kako oni reagiraju, pa samo zbog njih malo mijenjali stvari, nego jednostavno imati taj neki kinestetički osjećaj iza sebe, ispred sebe, sa strane, da možemo imati 360 ovaj pogled neki na sve i kontrolu. Jeste li osjetili od malih nogu da ćete postati glumac? Nisam mislio, nisam to mogu verbalizirati. Mm-hmm. Znao sam da je nešto. Mm-hmm. Znao sam da to nešto postoji, neki taj neki poriv za izvedbenom umjetnošću. Mm-hmm. Nisam znao da će to biti gluma u tom trenutku. Htio sam se više fokusirati na ljude. Jako sam volio slušati ljude, pričati s ljudima. I nekako me najviše zapravo briga o čovjeku vodila kroz moje školovanje. Recimo, silno sam htio u šestom razredu, to sam sjećam da je bilo baš u šestom, upisati medicinsku školu. Znači, završiti za medicinskog tehničara i to mi je bila baš velika želja koju sam završio sa medicinsku školu. Obožavam školu i cijelo to zvanje, ali nekako idemo dalje kazalište. Može li se od glume dobro živjeti? Može, ali se, ako se dobro vidi na kamerama, imaju ovako podočnjaci i jako se puno radi. Puno radi. Tako, može se živjeti, ali je užasno naporan posao. Evo, da. Radite specifičan posao. Znači, izlazite na ulicu, glumite na kazališnim daskama, glumite na televiziji. Koja je razlika između te tri glume osim ogromnog zadovoljstva zbog raznolikosti? Razlika između glume je možda što na kamerama je gluma jako mala. Jako se malo glumi na kameri. Sve vam govore što trebate raditi? Ili? Ne, jako su mali pokreti, jako je užasno tijelo, tijelo je užasno mirno. Dakle, ako je kamera, hvata vam cijelo lice ovako, mm-hmm. vama je i mali pomak na licu ogroman na televiziji.
recimo to bi bila neka... Znači li to da trebate biti jako usredotočeni? Jako, da, veliki fokus, ogromna koncentracija i morate nekako imati osvješten svaki doslovno mišić, mišljenje, misaoni proces cijeli. Zapravo jako puno to ono, pred kamerom je glumov je nekako najteže, jer je baš, to je neka, kako bi mi rekli, kirurgija. Mm-hmm. To je baš onako velika kirurgija. Kazalište... Kako je tamo? Kazalište je malo veće, jer kao što ste rekli, gledalište je duže malo, pa pokreti moraju biti veći, malo se više angažiramo, u većem smo stupnju energetskom. Koliko tako... smijete, pretpostavljam da nema puno improvizacije za televiziju, ali u kazalištu kada pogriješite, smijete improvizirati? Smijemo, da, evo jučer smo igrali baš predstavu u Belom Manastiru, gdje su nam osigurači na početku predstave iskočili van i svjetla su se pogasila. I onda? I ništa, mi smo nastavili dalje u žanr radiodrame, odmah, radiodrama i radimo, super, moramo nastaviti, super. Ljudi nas bar čuju. I ulični nastupi? Ulični nastupi, najveći od svega, to su onako, to je senzacionalizam, to je glasno, to je veliko, to je zamamno, to mora biti užasno izvježbano, užasno fokusirano, imati nekakvu kontrolu nad publikom, kratko, jasno, precizno, da bi publika rekla aha, to je to, čisto jer ih zaustavljamo na ulici, dakle ako stanu, da već imaju što pogledati. I za kraj, crveni nosevi. Crveni nosevi, klaunovi, doktori, to je poziv koji mi je spojio zapravo medicinsku školu sa mojom akademijom i nekako sad sam nastavio u tom nekom smjeru njegovati i tu neku medicinu koja me od uvijek zanimala, zapravo ta neka briga, kao što sam rekao čovjeku, i nekako svoj umjetnički rad, tako da sam spojio to dvoje u jedno i dobio jednostavno super, super platformu za izraziti se, učiti i voljeti. Svaka vam čast i na toj dobroti. Hvala lijepo. Hvala vam lijepa, drage gledateljice i gledatelji, što ste pratili ovu emisiju Željko Marušić i gosti i očekujem vas i sljedeći puta na vašoj omiljenoj televiziji u vrijeme kada je emitiranje moje emisije. Želim vam svako dobro.